Evo, naravno, cijela javnost zna što se jučer dogodilo i kakav je to bio stravičan čin u Centru za socijalnu skrb Đakovo. I to je neposredan povod ovog našeg mirnog, tihog okupljanja ovdje ispred resornog ministarstva kako bi ukazali na ponovno, tako je, kako bi ponovno ukazali na teško stanje naše profesije i naše djelatnosti i položaj, loš položaj u društvu, ali isto tako i kako bi evo ovim činom iskazali pijetet kolegici koja je vrlo profesionalno, odgovorno i to ovoga, i vrlo stručno godinama radila kao socijalna radnica u svom matičnom centru za socijalnu skrb. Ovim skupom mi također želimo skrenuti pažnju javnosti na težinu i zapravo rizike s kojim se socijalni rad kao profesija suočava i pozvati javnost da bude partner struci u djelatnosti socijalne skrbi u radu na ovim teškim zapravo postupcima na kojima mi radimo. Treba znati da mi radimo sa najosjetljivijim, najrizičnijim socijalnim skupinama, da smo mi pomagači, a ne sudci, da mi nikada ne sudimo. Međutim, u javnosti se stvara percepcija da je Centar za socijalnu skrb mjesto dakle kazne, mjesto visokog rizika za građane. Sa centrom se u javnosti plaše mala djeca. Zapravo, vrlo često ste krivi i kad nešto ne napravite i kad napravite. Jedan dan nas optužuju da niste reagirali, a drugi dan nas optužuju da ste prekoračili svoje ovlasti. Tako je. Vrlo smo zapravo izloženi i postali smo javna meta. Zaboravlja se da mi smo profesionalci, da mi postupamo u skladu sa profesionalnim kodom, sa propisima po kojima moramo postupati i da taj naš rad podliježe kontroli i nadzoru koji uopće nije sporan i od kojeg mi ne bježimo. Međutim, mi ne možemo dopustiti da se zapravo socijalna djelatnost kreira na ulici i da o našem radu sude ljudi koji apsolutno ništa ne znaju o socijalnom radu. Je li vas ministrica već saslušala? Nakon toga jete i kod premijera? Pa mi smo sada u zadnjih 2-3 mjeseca još od slučaja Paga u intenzivnim dogovorima što bi se moglo ovdje u tom području mijenjati. Imali smo i zajednička priopćenja, ali ovoga, evo sada smo došli do toga da ćemo danas biti primljeni kod ministra kojim ćemo također artikulirati ne samo svoje zahtjeve, nego zapravo ono što očekujemo jest da se na međuresornoj razini, dakle da se na toj političkoj razini nekakav konsenzus stekne oko toga na koji način ćemo dalje surađivati i međusobno se uvažavati. Je li to zapravo bit u pojačanju suradnje ili se može neke konkretne poteze povući koji bi nešto promijenili i kratkoročno? Pa i jedno i drugo. Mislim, to se može promijeniti preko noći? Kratkoročno se može poraditi na tome da se resurs osnaži sa novim djelatnicima, sa boljim uvjetima, sa dakle, definiranjem statusa socijalnih radnika kao službenih osoba, jer to bitno mijenja onda naš položaj i zaštitu u ovim situacijama kada nas se vrijeđa, napada i omalovažava i ozljeđuje, ali jednako tako i ovoga i kroz, rekla sam, je li neke političke odluke koje će utjecati na to da se atmosfera u društvu mijenja. Nama treba da se sa najviše razine zapravo javnosti pošalje i kontinuirano šalje poruka koja je uloga naša i što se od nas može očekivati i na koji način zapravo se očekuje da se građani odnose i ne samo građani nego ovoga i suradnici prema sustavu. Ovdje se radi u ovoj tragediji barem o nečemu što ne izgleda da se moglo tako lako spriječiti. Što je zapravo, što se može napraviti da se tako nešto sutra ili za koju godinu ponovi? Da, nema apsolutne zaštite u socijalnom radu jer mi radimo neposredno i s korisnikom lice u lice, ali postoji zaštita na razini javne svijesti, postoji zaštita kroz neku pravnu regulativu i postoji zaštita kroz bolje uvjete i kontrolu kod ulaska u naše institucije.